On je došao da navijesti mir vama koji bijaste daleko i mir onima koji su bili blizu. Hvaljen Isus i Marija, dragi slušatelji i pratitelji stranica Radio Marije, dobrodošli u još jednu emisiju Pozvani na slobodu, molitvene zajednice Mož Božje ljubavi. Večeras su s vama Dalibor Pintarić i moja gošća, gospođa Jelka Glavan. Dragi slušatelji, pozvani smo da svjedočimo jer na taj način potvrđujemo istinu o Bogu. Sam nas Isus poziva na to. Što na uho čujete, propovjedajte na krovovima. A Sveti Matej nam piše, propovjedajte evanđeosku istinu. Istina je cjelokupna objava, sadržana u očevoj riječi, očitovana u Isusu Kristu i prosvjetljena Duhom Svetim. Večeras ćemo čuti zanimljivo svjedočanstvo moje sestre iz zajednice Jelke. Čućete kako se Gospodin proslavio u njezinome životu, kakav je njezin život bio prije susreta sa živim Bogom, koliko je naše obraćenje može doprinijeti obraćenju cijele obitelji i u našim obiteljskim odnosima. Prije nego čujemo ovo zanimljivo svjedočanstvo, koji svaki put do sad, pomolit ćemo se. I Oca, i Sina, i Duha Svetoga. Amen. O dođi Stvorče, duše svet, pohodi duše vjernika, poteci višnjo milosti u grudi što nas stvori. Ti nazivaš se tješitelj, blagodat Boga svevišnjeg, studenat živi ljubav, plan i pomazanje duhovno. Darova sedam razdaješ, ti prste desne očeve, od vječnog Oca obećan, ti puniš usta besjedom. Zapali svjetlo u srcu, zadahni dušu ljubavlju, u nemoćima tjelesnim, potkrepljuj nas bez prestanka. Dušmana od nas otjeraj i postojan i mir nam daj. Ispred nas idi, vodi nas, da svakog zla se klonemo. Daj Oca da upoznamo i Krista Sina njegova i ute Duha njihova da vjerujemo sve udi. Sva slava Ocu vječnomu i uskrslomu Sinomu, sa tješiteljem presvetim, nek bude sad i vazda u vijeke vjekova. Amen. Pošalji Duha svojega i postaće i obnovit ćeš lice zemlje. Bože, koji si svjetlošću Duha Svetoga poučio srca vjerni, daj da u tom istom duhu što je pravo mislimo i njegovoj se utjeci vazda radujemo, po Kristu Gospodinu našemu. Amen. I djela naša molimo te, Gospodine, pomoću svojom priteci i milošću svojom prati, da svaka naša molitva i radnja s tobom započeta, s tobom se i dovrši, po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Gospođo Jelka, još jednom hvaljen Isus i Marija. Navijek je bili hvaljeni Isus i Marija. Drago nam je što si s nama večeras u emisiji Pozvani na slobodu i što želiš s nama podijeliti svoje svjedočanstvo. Hvala vam na pozivu i rado ću podijeliti s vama i našim slušateljima evo sve što je Gospodin činio u mom životu. Za početak volio bi da nam se predstavite. Tko je Jelka Glavan? Evo, ime ste moje već čuli, ja sam supruga i majka sam troje već sad odrasle djece. Rođena sam u obitelji kao peto i najmlađe dijete. Odgajana sam kao tradicionalni katolici smo odgajani. Molili smo se, išli smo nedjeljom na misu,
primila sam sve sakramente, ali tu nije bilo nekog dubljeg odnosa s Gospodinom. Nisam nikako upoznala da je Bog živ, da se ja Bogu mogu obraćati, već smo nekako odgajani više u strahu od Boga. Da. Kao djeca smo zastrašivani. Ako nešto učiniš da nije dobro, a Bog to gleda nekako čudno, i kao da Bog samo sjedi na nebesima i on sad čeka kad ćeš ti napraviti neku pogrešku i da te odozgor kazni, i evo tako. Da. Tako je bilo sve. Kad je došlo do susreta sa živim Bogom i kako? Ovako. Znači, ja sam završila sam srednju školu i relativno mlada sam se udala. Znači, odmah nakon srednje škole sam se udala i tada već počima rat. To je 92. godina bila. Znači, mi smo otišli u izbjeglištvo i u izbjeglištvu sam ja rodila i prvo moje dijete. Znači, naše mjesto je stradalo dosta u ratu, to su Doljani kod Jablanice, i tu nije više bilo povratka. Znači, nismo se mogli više vratiti u svoje mjesto i sve je moralo krenuti na novo. Znači, evo, i osnivanje obitelji i sve morali smo negdje smjestiti, negdje početi na novo živjeti. Tako da ja sam već imala problema s migrenom. Migrena je jedna opaka bolest. Evo, nećete umrijeti od nje, ali ona stvarno stvara probleme kako za vas, tako i za vašu obitelj. To je... Ne možete ništa planirati. Kad dođe migrena, ja bi znala po 3 dana biti, niste sposobni za život, niste ni zašto sposobni. I tu vam treba puno razumijevanja, puno ljubavi, puno svega onog možda su moje obitelji davali meni to, ali ja to nisam znala primiti, nisam znala to uzeti i nekako živjeti s tim, već doživljavala sam puno rana i svega u tom vremenu. Tako da ja sam više sam životarila nego živjela. Da. I u tom vremenu, znači 97. ja rađam moju drugu kćer. Znači, ta bolest migrena, to je kod mene bio jedan teži slučaj. To se zove migrena s aurom. Tu imate probleme kad dođe taj napadaj u vidnom polju, znači imate probleme s vidom. Čak jednom u trudnoći sa ovom drugom kćeri došlo je do potpunog sljepila. Znači, na par minuta da sam bila potpuno slijepa. I evo, tako sam živjela s tim, borila se sa svim, nisam znala tražiti izlaz. Ja jesam išla u crkvu, ali tu su se namnožavali samo strahovi. Ja kad dođem u crkvu, mene je bilo strah, ja ću pasti, ja ne mogu tu biti. To me samo zlo udaljavalo, znači, od tog mjesta gdje sam ja mogla doživjeti ozdravljenje. To ja tada još nisam prepoznavala. Ali uvijek sam ustrajavala i ostajala sam unutra i tako, evo. Borila sam se i onda na to sve još se nakači jedna druga, kao kronična bolest, to se naziva kronična bolest i migrena i astma. Znači, kad dolazi, evo, od kašlja do gušenja, to je isto jedna teška bolest, čak sam u određenim trenucima 5 vrsta lijekova trošila. Znači, 3 pumpice ove i 2 lijekove. Tako da je to baš ono bilo. I onda na kraju od tih svih silnih lijekova koje sam ja tražila i za migrenu, i pila i evo i za tu astmu i za sve, onda stradava i želudac. I onda kad odete doktoru nalaz i ti ne pokazuju ništa dobro, samo možete gledati u to i kukati i ništa drugo. I tako sam ja trudila se, evo, da bar idem na misu, molila sam, a moja mi je mama pokojna bila baš podrška i utjeha u svemu, najveća. I 2005. moja mama se razbolila, na smrt se razbolila, i bila je kod mene i ja sam sa svojim suprugom stajala i gledala kako se ona dijeli sa svojom dušom. I
Tada kad sam ja vidjela da ja sad izgubi tu podršku koju sam imala u njoj, nekako sam, nešto je se tada u meni prelomilo, nešto je se pokrenulo, ja to nisam znala ni pojasniti što je to bilo. Uglavnom, ja sam nekako, htjela sam nešto još doznat. Kud je sad moja mama otišla? Kako sad ako Bog samo kažnjava gore, ja nisam mogla doživjeti Boga kao oca koji nas ljubi. Ja sam žela nešto više znat o tomu. I onda sam ja počela čitati onako dosta duhovna štiva. Počelo me to zanimati, ali nisam nikako ulazila u neke dubine, nisam ja ni imala neko vodstvo sad nekoga baš da me ono, pokrene. Da. I jednom prilikom moja krštena kuma, moja rodica, meni veli, vidjela je ona na mom životu biti da se ja borim. Da je to bila baš borba samo ono, evo, da jedan dan proživiš da ti nije bila migrena ili da nisi imao nekakav napadaj i to sve. I ona meni ponudi, bi li ti otišla u Šurkovac? Pa šta je u Šurkovcu? Ja sam onako ono, s njom malo popričala. Bude duhovna obnova, gore ima ovaj, jedan svećenik, Fra Ivo se zove, i bude predavanja, molitva i tako. I dobro, ja nisam bila baš za to da idem. Velim ja njoj, pa ajde drugi ću put, neću sad ovaj put. I tako na meni par puta, jer je ona vidjela, je primijetila je na meni da moj život nikako nije život. Već eto, samo da se trudiš, da opstaneš i to je to. Ja velim njoj, drugi ću put, i tako odbijala sam je par puta, ali Bogu hvala, evo, i sad sam i njoj zahvalna što ona bila uporna. I jednom, evo, kao što je prispodoba ova, kad je Isusova prispodoba, kad je odvjetnik odbranio ovu siromašnu ženu, jer je bila dosadna, dodijavala je. Tako sam i ja, evo, velim, ajde otiću, evo, čisto da mi više ne dodijava. Ja nisam nikako mislila da ću ja nešto tu doživiti, ni evo, samo da više to prestane, evo, da jednom odem i to je to. I tako ona je mene uputila gore šta se sve događa, kako će to biti sve. Gore bude molitva, bude predavanje i tako. I znaš šta, veli ona meni, Jelka, ako tebi bude došlo da ti plačeš, ti slobodno plači. Ja sam stala onako, pa mislim, pa draga moja kuma, ja svaki dan plačem kod kuće. Pa zar moram preći tolike kilometre da opet plačem? Da. I tako, mislim, to je meni baš bilo ono zašto bi ja plakala, ali dobro. I došli smo mi gore, krenulo je predavanje, Fra Ivo je počeo govoriti o ljubavi Božjoj. Kako nas Isus ljubi, kako Isus želi s nama podijeliti sve naše brige, naše poteškoće. Evo sad možete reći Isusu šta vas boli, šta vas pritiska, sad možete iznijeti to sve. Ja sam tada počela plakati. I tek sam tada shvatila zašto mi ona rekla, ako ti se bude plakalo, ti možeš i plakati. I tako ja sam cijeli taj dan preplakala. Znači to je bilo oslobađajuće. Milosno. Milosno. Ja sam se osjećala kao da nisam tu, kao da nisam na zemlji. Sad imam, znači, ja sad spoznajem da imam prijatelja u Ocu mom nebeskom, da ja njemu mogu reći sve. Moja mama umrla, ja se nemam više komu požaliti. Ja nemam komu ono baš sve ispričati, ono, i moje poteškoće i sve. Ali sad imam Isusa. Sad ja mogu Isusu ispričati sve te moje boli. Sad ja se njemu mogu povjeriti. On mene sluša. Pa Bog je živ. Ja u jednom trenutku, ono, meni niko to nije rekao da je Bog živ, da je on tu, da je on prisutan. To je za mene bilo baš divno, divno iskustvo. Ja sam tada bila ono kao da nisam tu i došlo mi je da kažem kao Petar, Isuse, načinimo ovdje dvije sjenice, jednu tebi, jednu meni i neka nas tu. baš je bilo milosno. Tako da ja nisam željela otići odozgo. Evo, tolika se milost spustila na mene i Bogu hvala na svemu. I meni je tu bilo predivno, ja sam sad došla kući i ja bih sad rado podijelila to sa svima. Ja bih pričala samo o tom. Ja bih svakomu govorila šta sam doživjela, ja bih cijeli svijet izljubila. Toliko ljubavi neke
u mene ušlo i ja sam sad počela tražiti duhovna štiva, da ja vidim šta se to, kako se to u čovjeku događa, kakve se to promjene mogu događati u čovjeku. I ja sam sve knjige, znači, koje sam mogla doći do njih, onako koje su dobre za pročitati, ja sam uzimala, čitala, ali uz to Sveto pismo. Sveto pismo me sad počelo zanimati. Kao kruna svega. Da. I ja čitam Sveto pismo i sad kažu, pa Bog govori kroz Sveto pismo. Ja to nisam nikako mogla na početku znat, ali me sve jedno zanimalo, čitala sam ja to. I sad ja vidim da meni treba još nešto. Znači, fali mi, ja sam sad krenula, sad mene zanima ta duhovna strana čovjekova, jer ovako vidim da mi je bolje i sve. I jedna moja rodica meni veli isto na jednom duhovnom susretu, Jelka, kod nas u Mostaru postoji zajednica u koju bi ti mogla doći, ja vjerujem da bi se ti tu dobro osjećala, da bi tebi to dosta pomoglo. Evo, kako ti meni svjedočiš o tomu kako si doživjela u Šurkovcu i sve to, to bi, ja mislim, bilo dobro za tebe. I ja sam pristala. Sad više ne dvojim, sad se ne pitam hoću li ili neću, sad idem, evo. I uključujem se ja u zajednicu Most Božje ljubavi. To Gospodin mi je silne blagoslove kroz tu zajednicu dao. Silne blagoslove. To je, ja znam i želim ovako, kad nekom govorim o zajednici, ja kažem, to je moja bila duhovna škola i želim svima vama da vam bude na pomoći. Moja odskočna daska duhovnosti. Jer imamo divnog našeg pratitelja, našeg Bratomislava, i Bog mi je puno, puno čudesa učinio preko njega. Evo, Bog hvala i za njega i za zajednicu i za svu moju braću i sestre u zajednici, jer ja sam tu mogla imati utjehu, razgovor, dosta tema kad bih slušali. Uvijek sam ja nešto imala izvući, uvijek neku pouku iz toga. Da, i snaga zajednička molitva. Je, zajedništvo. Zajedništvo baš uvijek ono daje snagu i podignete, i kad je teško i sve. I tako, evo, ja se uključila u zajednicu i sad učim kako ću se ja obraćati Bogu, kako ću ja moliti, kako, i tu sam dosta toga naučila. Znači, kroz, evo, čitanje Svetog pisma, kroz molitve, kroz predavanja, razgovore, jer tu imate ljudi koji će vas uvijek rado saslušati, s kojima možete podijeliti šta vas boli, šta vas muči, pa će vam dati i savjet. Tako da stvarno ja sad u svom srcu znam da je naša zajednica Most Božje ljubavi tijelo Duha Svetoga. Kroz obraćenje dolaze i izlječenja u duh, dušu i tijelo. Da. Kroz moje obraćenje i Gospodin mi daje milosti, puno milosti. Znači, ja potpuno ozdravljenje od migrene i od astme doživljavam. Znači, slava ti Isu. Slava i hvala Isusu. Evo, ja nemam nikak više problema, mada kažu migrena je neizlječiva bolest. S tim, to je kronična bolest. Ja kažem, kod Isusa nema kroničnih bolesti. Da. Astma isto. 7 godina nisam nikakve tablete popila. Ništa, evo, nikakvih tableta, ništa trenutno niti koristim, niti trošim. Aleluja. Tako da je Gospodin se silno proslavio na tom području i na tjelesnom zdravlju, ali moram reći, ovo nešto što je meni najveće, najbitnije od svega, je što mi je Gospodin udijelio milost da ja spoznam svoje slabosti, svoje grijehe, da ja spoznam svoju bijedu, svoju griješnost. Tako da kad mi je dao tu milost, onda su se samo druge slagale na to. Jer kad imate milost spoznaje sebe, svojih grijeha, onda vi možete drugačije gledati na ljude oko sebe. Vi onda razumite zašto ljudi nešto rade i možda vas povrijede, ili vi povrijedite jer slabi su kao i vi. I onda vi praštate lakše. A na praštanje dolazi ljubav. Tako da je to nešto najveće što mi je Gospodin mogao udjeliti. Evo, znači,
ozdravljenje moje duše, da ja mislim pozitivno, da znači radim na sebi. Evo, to je nešto. Evo, činim sva novo. Tako je. Bogu hvala. A život u vašoj obitelji, vaš suprug i djeca? Znači, ovako, mi dosta napravimo pogreški kad se mi uključimo ovako u molitvene zajednice ili, evo reću, duh nas ponese i mi krenemo u molitvu i sve to, i onda bi mi svojim silama htjeli mijenjati i svoje obitelji, da, i svoje supruga, svoju djecu, ali to ne ide tako, jer šta god pokušavate svojom silom, to nećete uspjeti. Jer najbolje je kad čovjek radi na sebi, onda čak ne morate ništa ni govoriti. Ljudi primijete na vama da se vi mijenjate. I nisu vam potrebne ni riječi, ni ništa. Oni vide da je drugačiji odnos, mir, da je sve drugačije. I onda se i oni mijenjaju prema vama. Božja ljubav na djelu. Tako je. Evo, znači, najbolje propovjedanje, najbolje obraćanje ćete napraviti u svojoj obitelji s tim da radite na sebi. Da sebe oblikujete onako kako vas Gospodin želi oblikovati. Da dopustite Isusu da On uđe u vaš život i onda da On radi i čini dalje. Baš smo i prije u emisiji govorili važnost duhovnika. Svaka osoba koja se obrati, svaka osoba bi trebala razgovarati sa svećenikom, imati duhovnu pratnju i tako, baš u tim naletima i tako, da nas zna obuzdati, razgovarati sa nama, smiriti naše emocije. Tako je, bitno je znači sakramentalno živjeti. Bitno je ići na ispovijed i onda vi sigurno odaberete već sebi jednog duhovnika s kojim možete vi dijeliti sve i on vas upozna, i tako da je puno lakše funkcionirati, evo, i lakše se otvoriti pred nekim, ono, kad već znate i šta, kako i on pozna vaš život. Tako da mislim da kroz ispovijedi i sakramentalni život, ono, nikako ne možete pogriješiti da je to. Znači, čitanje Svetog pisma, euharistijsko klanjanje, ispovijed, pričest, to je sve što djeluje ozdravljujuće na nas. Da, i Bogu hvala na divnim svećenicima što nas je podario. Tako je. Mi imamo našeg Fratomislava, on je divan, predivan svećenik, imamo i druge svećenike i stvarno trebamo moliti za njih. Da im Gospodin da snage, da i očuva u svetosti njihovih poziva. Da. Jer mi čak možda nismo ni svjesni što imamo. Blago dato nama od neba, da, od Isusa. Evo, Bogu hvala za sve svećenike i za svetu crkvu i zato što možemo primati sakramente. Jer imala sam priliku je oboraviti i na zapadu par mjeseci, pa kad vidite da svećenik ode na odmor i onda nemate svetu misu, jer nema ga ko zamijeniti. To isto nije lako, nije zgodno. Jer mi imamo ovdje sve, pa to tako i ne doživljavamo, ali postoji, znači, ono kad ljudi su rasuti, ne znaju ni kud, ni šta, jednostavno nemaš ni svete mise, ni pričesti, ni ničega. Evo, po mjesec dana, možda i više. Da. I evo, rekla sam, ono najveće, znači, što mi je Isus darovao, jest poznaja te moje griješnosti, moje slabosti, moje bijede. Jer što bi meni vrijedilo sve ovo, je ovo moje ozdravljenje, ovo tjelesno, mislim, ozdravljenje, i sve što mi Gospodin daruje, da ja nisam spoznala svoju slabost. Da. To je baš ono nekako najveće, najbitnije, evo, da posvjedočim. A da, za tjelesno ozdravljenje sam isto zahvalna Gospodinu. A ti, sestro, bila i u Ignacijevim vježbama, jel? Duhovne vježbe. 3 godine sam ja bila u Ignacijevim vježbama. Tako da, evo, kad sam ušla u zajednicu, onda jednostavno sam donijela odluku da ću ja ostati u zajednici.
jer uz obitelj i sve ja nisam mogla baš obavljati toliko pobožnosti i onda bolje je odabrati jednu u kojoj ćete moći sebe posve posvetiti i dati, nego tako na puno strana, onda jednostavno imam osjećaj da se pogubim, ono, da. Ono bi tamo, ovamo, ali mogu reći samo da su Ignacijeve vježbe za duhovni rast čovjeko dobre. Za osobnu izgradnju. Za osobnu izgradnju, vrlo dobro. Da. I u njima ste, pretpostavljam, dobile spoznaju sebe i pa, svoje evo, slabosti. Jesam, tu sam dosta učila onako kroz Sveto pismo kako se obraćati Bogu, kako Bog uopće nama govori. I tako da sam evo, dobila i te spoznaje i sve to, tako da Bogu sam zahvalna. Na svim duhovnostima, evo. Sad trenutno sam ovdje u našoj zajednici i tu pokušavam dati od sebe onoliko koliko ja mogu. I ispunjava me to što sam tu, volim zajedništvo i evo, ako mogu preporučiti bilo komu, ko Gospodin dotakne bilo koje srce, evo, da dođu, mi primamo isto i nove članove svake nove godine, znači kad krene nova godina uvijek primamo i nove članove i tako da mogu se uključiti, mogu doći k nama. Da, Bogu hvala i slava. Je. Na svomu što čini u našim životima i u svome narodu. Je. Doista ljubljeni otac. Tako je, tako je. Bogu hvala i slava na svemu. Još sam htjela dodati kako je Gospodin od mene uklonio svaki strah. Dao mi je neki neopisiv mir. Ja nemam straha, pa nekad znam upita, pa Gospodine, je li normalno da se ja ne bojim onoga čega se cijeli svijet boji? Pa onda se zasmije onako sama sebi, Bože, hvala ti na tom. Bogu hvala na dar vjere. Da, Bogu hvala na tom, jer ja to ništa ne mogu postići sama, niti mogu nešto učiniti, to je sve djelo Gospodine. Doista velik je naš Bog i milost. Silan. Da. Bog. I mir koji Gospodin daje, taj mir svijet ne može dati. Znači, i u mojoj obitelji mi smo sad nekako smireni. Gospodin nam je dao razumijevanje, da razumimo jedni drugi, da to nije uvijek ono nabacivanje pustih riječi, pa onda u tom svemu se mi pogubimo. Dao nam je mir. Skroz drugačije funkcionira moja obitelj sad nego prije. Da, molite zajedno. Molimo. Ne kažem da uvijek molimo zajedno, jer u različitim smjenama radi moj suprug. Ali mole, znači mole i djeca, molim i ja i tako da. To je plod molitve. Bogu hvala. Bogu hvala i slava. Bogu hvala i slava. Da što više obitelji počnu zajedničku molitvu. Da, pa bar iz početka jedan učenaš. Tako je, tako je. Samo da krenu, da se odvaže. Poštim pozdrav, da izmoli se zajednički, to je veliko. Da. To je baš veliko. Bogu hvala i slava na svemu što čini u našim životima, što je učinio tvome, sestro, život, tvoje obitelj i što evo, danas čini preko vaših svjedočanstava, vašim djelovanjem i zalaganjem u zajednici i svjedočenjem svojim životom živoga, uskrsloga našega Gospodina. Hvala vam na toliko ljubavi koju imate prema Isusu i prema Majci Mariji. Bogu dragom, hvala. Sve ono što u meni je dobro i što valja, to je od Gospodina, a sve ovo drugo, to sam ja. Bogu hvala i slava. Hvala i slava na svem. Evo ja bi za kraj, ako nemate šta još dodati, zamolio vas, sestro, da se pomolite za nas, naše obitelji, da sila Boga Oca, Sina i Duha Svetoga siđe na nas, naše obitelji, naša srca i promijeni naše živote. Da budemo istinski nositelji evanđelja, radosne vijesti u ovome svijetu. Evo, mogu samo još prije molitve za kraj dodati da svatko od nas može činiti sa svojim životom što želi. Otac naš nebeski nam je dao slobodnu volju, znači možemo činiti što želimo. Ako odabiremo život s Gospodinom, bit će dobro.
ako ne odaberemo, samo ćemo se vrtiti u krug. Ali Gospodin je sposoban u potpunosti promijeniti sve za naše dobro i za naše obraćenje. Znači, ako se predamo Gospodinu, nećemo pogriješiti. Evo sad želim zazvati Božji blagoslov na sve naše obitelji, na svu našu djecu, na sve naše poslove koje obavljamo. Neka sve što činimo proslavlja Gospodina. Neka se Božji blagoslov spusti na sve nas, da roditelji ne budu osorni prema svojoj djeci i da djeca poštuju svoje roditelje. Evo da im Gospodin udjeli tu milost, da svaka duša spozna sebe i svoje slabosti, da je udjeli ono nebesko što se treba otvoriti u nama, da je udjeli svaki mir i radost, da udjeli utjehu obiteljima u svim njihovim žalostima, u svim teretima, da Gospodin bude snaga, da nas Duhom Svetim pomaže i podigne, da nas vodi posebno u našim obraćenjima. Evo Gospodine, tebi predajem sve i svaku izgovorenu riječ večeras, i svako srce koje će slušati ovu emisiju. Ti, Gospodine, čini po svojoj volji. Ako dotakneš jedno srce, Gospodine, bit će velika fešta u nebesima. I hvala ti za to. Evo, ti nas blagoslovi, Gospodine, u svemu. Ti nas vodi i jačaj u daljem životu. I budi nam snaga i zaštita. Hvala ti, Gospodine. Amen. Amen. Aleluja. Aleluja, slava Isusu. U Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen.